to je taj zvušt koji vole pravi planinari i led. To Miki, to Miki, to mi led. Evo pravo, možda se čuje po zvuku koja je jačina vjetra ovim malim dijelom, gdje je otvoreno ka Hrvačkoj grevi. Ovaj, tu je kao pirja, ovaj. Uvijek tu duva opako. Čak ljetnom periodu ima ovaj mali povjetarac, kada ga nigdje nema.